Dubravko, kako danas ništa ne ide po protokolu, tako ni ti moja obleka, evo vidite kako su me krasno obukli sa novim tenisicama i do majicom, sve je bajkovito. Ispravit ću možda Dubravka, nećemo biti centar Županije ova dva dana, nego centar Hrvatske. Mislim da je ovo jedan festival koji je prepoznat u čitavoj Republici Hrvatskoj, a i daleko šire. Imamo i stranih izvođača, imamo gosti, imamo turista, imamo sve ono što jedan takav festival treba imati. Nažalost, dvije godine smo bili malo zakinuti s korona pandemijom, ali evo ove godine nadam se da ćemo sve nadoknaditi, da ćemo dva dana uživati, da ćemo živjeti bajku, da ćemo živjeti priču, veselje, sreću, družiti se i ponijeti lijepe uspomene sa ovog festivala. Mislim da ne trebam dužiti, da je dovoljno samo da rečem da festival krene. Hvala vam i uživajte.